očekivanju prvog finalnog dana četvrtog osječkog svjetskog kupa u gimnastici. Dvorana je bila poluprazna, a rezultati naših natjecatelja nisu bili očekivani pa su izostala i odličja. No najbolji je ipak bio Tomislav Marković, koji je unatoč ozljedi lakta i pogrešci u drugoj dijagonali uspio zauzeti solidno peto mjesto na tlu. Stvarno mogu reći da sam izuzetno zadovoljan sa ovim svjetskim kupom u Osijeku iz razloga što sam nastupao u finalu gdje su bila najjača imena svjetske gimnastike. Hipolito Šatilov, Kosmidise, Poluveda, prvi si, stvarno mogu reći da sam izuzetno zadovoljan i sretan što sam nastupao u finalu. Tomislava najviše brine ozljeda lakta jer još ne zna koliko je ona teška i hoće li se dovoljno spremiti za najveće natjecanje ove godine, Europsko prvenstvo u Francuskoj početkom lipnja. Pa naravno da sam zabrinut jer ne znam o kojoj je ozljedi točno riječ, vidjet ćemo sad kad dođemo do doktora. Tužan jesam, ali nadam se da ću se uspjeti oporaviti do Europskog prvenstva i biti onaj pravi tamo. Filip Ude, iako je bio najbolji u kvalifikacijama na konju s hvataljkama, u finalu je pao i završio tek na šestom mjestu. Tijana Tkalčec bila je četvrta na preskoku i malo joj je nedostajalo do odličja, no svjetski kup je doista bio iznimno jak, pa su i neki poput najboljeg parteraša Diega Hipolita napravili veliku grešku i završili tek na osmom mjestu. U svakom slučaju, ne gledajući pogreške koje su normalne u ovom sportu, izbornici i stručni stožer mogu biti zadovoljni formom naših gimnastičara. A nogometaši